Evo, pošto se sve dobro čuje, možemo krenuti sa večerašnjim webinarom. Moje ime je Balint i danas ćemo u sljedećih sat vremena čuti za prvenstveno za jednu poslovnu mogućnost, za jednu investicijsku mogućnost u potpuno novu tehnologiju i čut ćete neke nove stvari, naravno za one koji su već u našem sistemu, koji su naši članovi, će možda i čuti nekoliko novih informacija. Inače, ovi webinari se održavaju na 153 e, mjesta, odnosno 153 osobe drže webinare širom svijeta. E, uglavnom su to regione lideri ili e, lideri nekih određenih područja, ne mora biti zemalja, recimo Rusija je podijeljena na nekih 30 i nešto regija, pošto je malo veća zemlja. Što je Skyway i što ćete danas večeras čuti? Inače ovaj webinar se snima, pa ćemo sutra preko sutra moći vidjeti i na YouTube za one koji su propustili. Ja sam za ovu poslovnu mogućnost čuo prošle godine negdje krajem trećeg mjeseca, kupio sam jedan paket dionica, nisam tada još znao, jedan mali minimalni paket sam uzeo, nisam znao što je Skyway, kako to funkcionira, prošlo je nekoliko mjeseci, malo sam istraživao, rekao nekim prijateljima i oni su se zainteresirali, i onda sam odlučio otići na Berlinski inotransajam, svjetski sajam željeznice i tamo je Skyway imao svoje predstavništvo i tamo sam uživo mogao vidjeti dva vozila za gradski promet, upoznati čelne ljude kompanije, svih članova upravnog odbora i tada sam shvatio da je kompanija veoma ozbiljna, već samim time što je na Berlinskom sajmu, jer tamo ne može svaka kompanija izaći. I onda smo počeli raditi i evo danas već na našem području ima preko 1100 ljudi, što je jako veliki uspjeh. Ja sam to sad uvek govorio da smo mali, nas je malo, a sada već možemo im imati pravo glasa. E, tako zatražiti neke ustupke od kompanije i tako ćemo i tražiti. Jel? Evo, e, prvo ćemo malo o kompaniji, o tehnologiji, a zatim ćemo malo više o mogućnosti. E, zasluga za Skyway naravno najviše pripada gospodinu Anatoliju Eduardoviću Junickom, e, kojega sam, evo vidite na onoj maloj slici, imao prilike i upoznati, dvije, tri rečenice razmijeniti na ruskom jeziku. To je čovjek koji je čitav svoj život uložio u jedan projekt, 39 godina, više od 140 patenata, 18 monografija, 200 znanstvenih radova. Inače, on projektant visokogradnje, diplomirani inženjer prometa i prijevoza, kvalificirani izumitelj, inovator i prvi čovjek Skyway grupacije. Dakle, jedna izuzetna osoba koja ima namjeru ovaj projekt privesti kraju. Dakle, nije cilj da on zaradi neki novac jer je već davno mogao prodati svoje projekte, određene zemlje, kompanije su bile zainteresirane, ali na našu sreću nije to učinio i neće učiniti jer ova kompanija će izaći van na svjetsku burzu i ova kompanija može postati najveća građevinska kompanija u svijetu za nekoga će možda neke moje riječi rečenice biti prevelike ali onda malo začepite uši nemojte to slušati sve ovo što govorim su potvrdili u kompaniji i sve ono što ćemo čuti i što mi spominjemo, osim na reklamama, naravno svako ima pravo reklamirati ovu kompaniju, ali ja uvijek molim da ne pretjerujete, govorite samo ono što je stvarno i samo ono što je realno, jer imamo stvarno dovoljno aduta, atributa, da ovu kompaniju predstavimo u najboljem realnom realnoj slici. Kompanija je dobila tri zlatne kočije, inače to je jedna diploma koja se daje u 80 zemalja i ovo je treća dakle, sad su u 7. mjesecu dobili. A dobili su za najinovativniju tehnologiju godine. Tako da stvarno je čast da smo u, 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 radimo sa takvom kompanijom. Nedavno smo dobili certifikat o sigurnosti ISO 9001 koji vrijedi za čitav svijet. Dobili smo E, certifikat o, e, za, za gradnju 3 četvrte razine i certifikat za projektiranje. Dakle, kompletno sve dozvole e, su dobivene i ova kompanija može e, graditi u čitavom svijetu. Kanada i Indija su dali već zeleno svjetlo za gradnju, naravno Rusija prva. Rusija je čak ozakonila ovaj način prijevoza jer mi danas ovdje ne govorimo o jednom vlaku, u jednom vozilu, nego govorimo o jednoj kompletno novoj infrastrukturi, jednom novom načinu prijevoza. Zašto je Skyway potreban državama, zemljama iz razloga što se može u pola cijene izgraditi u odnosu na klasičnu željeznicu. Tu ne računamo na one moderne skupe brze željeznice jer one dođu po 20 puta skuplje ili metro recimo. Potrebno je samo pola sredstava za održavanje, ne smijemo zaboraviti da ova vozila se pokreću obnovljivim izvorima energije, dakle čistom električnom energijom, a za održavanje, ako imate vozila koja troše izuzetno puno energije, dizel lokomotive, čak i struja kad se puno troši, znači isto nije toliko jeftina za održavanje. Ovdje možemo reći da za pogon kad se jednom isprojektira nema. Znači ne, ne, ne treba trošiti ekstra novac za gorivo. Investitor koji će investirati za sada su to 95% privatni investitori, znači neki biznismeni, bankari vlasnici kompanija. Samo je grad mogile u Bjelorusiji koji je investirao znači baš grad a ostali projekti 30 projekata smo prodali do sada su investirali privatni investitori što jedan privatni investitor želi pa prva stvar mu je da to funkcionira a druga stvar da dobije povrat uloženog i da ostvari nekakvu dobit tako da je vrlo interesantno sam Junicki je rekao danas danas postoje jako dobre tehnologije ali postoje izuzetno skupe tehnologije koje nitko ne želi kupiti. Dakle ono što nalazimo na internetu razno razne mogućnosti neka probaju to prodati nekim zemljama u razvoju pogotovo takim zemljama. Jednostavno Afrika azija neće ulaziti u to. Što se tiče brzine, 4 do 5 puta je ovaj način prijevoz brži nego klasična željeznica. U gradu do 150 a van grada do 500 km na sat koliko je trenutno dozvoljeno. Ako se propisi budu promijenili, a vjerujem za dvije tri godine prakse da će dozvoliti i do 800 km na sat. Ovi, ova vozila su neovisni o vremenu, dakle mogu se koristiti čitave godine. Pogodni su za sve ekstremne uvjete, dakle gradit će se uskoro u pustinjama, u Sibiru, pored planine, uvale mora, kanjone rijeka, dakle svugdje se mogu izgraditi. Rekli smo da se pokreću obnovljivim izvorima energije, vjetro i solarnim elektranama i potpuno su tihi 60 do 65 decibela. E, mi smo bili sada u Minsku od 1. do 4. tako da smo mogli uživo vidjeti i čuti. E, morali smo dobro oslušnuti da čujemo e, zvuk ovih vozila, pogotovo ako je neko pričao u vašoj blizini onda čujete glasove, a ne čujete ovaj, Unibus ili Unibike. I ne bi trebalo biti na zadnjem mjestu, najsigurniji prijevoz današnjice, jer ne postoji trenutno sigurniji prijevoz. Ako se vozite svojim automobilom, uvijek postoji mogućnost sudara, ne morate vi biti krivi. Ako se voze željeznicom, postoji mogućnost greške, događaju se zrakoplovne nesreće, pa čak i brodovi isto se sudaraju i svugdje postoji rizik. U skywayu ne može jedno vozilo udariti u drugo, ne može udariti drugu vrstu vozila zato što se nalazi na 3,5 do 15 metara visine, a u van grada čak od 15 do 35 metara. Ne može udariti životinju, tako da se smatra trenutno najsigurnijim način prijevoza i tako je i definirano u vladi Rusije. Možemo ovu vrstu prijevoza kategorizirati na gradski, na teretni i za velike brzine. Što se tiče gradskih, imamo unibuseve koji će zamjenjivati tramvaje, šinobuse, gradske autobuse koji najviše zagađuju, razne prigradske vlakove. Od 14, 18, 42 do 168 osoba nosivosti. Brzina je do 150 na sat. I razdaljena će biti u glavnom gradu ili neki bliži gradovi povezivanje otoka, znači do nekih 200 km razdaljena. Što se tiče unibike, oni su konstruirani najčešće za dvije osobe, ali će postojati i za jedna, jednu, dvije i tri osobe kapacitet. Također do 150 km na sat. Unibus i Unibike neće vozač odnosno putnici, moći kontrolirati, dakle to će biti sve usmjereno iz centra za kontrolu, kontrolnog tornja da tako kažem. Što se tiče teretnog prometa, Unicar za prijevoz razno raznih materijala, 16 izvedenica su spremni za serijsku proizvodnju, brzine isto do 150 km na sat, međutim tu je razdaljina do 10.000 km, tako reći od Vladivostoka do Barcelone, se može raditi, dakle povezati kontinente Europa, Azija, Afrika, bez problema se može povezati. Tako da iz Azije najudaljenije točke do zapadne Europe u roku dva dana može doći svaka roba. 200 milijuna tona godišnje, dvije trake ako se naprave mogu potpuno zadovoljiti kompletan teretni program između recimo Turske i Njemačke. Za velike brzine ili Unispeed koji će povezivati gradove, regije, države i kontinente, dva ciljana projekta su prodana, jedan u Indiji, a drugi koji će povezati Abu Dhabi i Dubaj brzine do 500 rekli smo i kapacitet od 42 do 500 osoba. Malo nešto o tehnologiji. Ovo su kotači koji su snimljeni u živo, jedan naprema jedan, u ekotehnoparku Marina Gorka u 65 km od Minska u Bjelorusiji. Ovaj dolje kotač možemo vidjeti. Dakle oni su i elektromotori i kočnice, dakle nema transmisije mjenjača. Vrlo mala potrošnja, a velika brzina i velika trajnost. Što se tiče kvalitete izrade, to ljudi uvijek pitaju. Trenutno se radi sa takvom tehnologijom da je kvaliteta izrade 2 nanometra preciznost i to mislim da je nešto najsavršenije trenutno na svijetu. Znači kao da je dio svemirskog programa. Šine, tračnice imaju čeličnu glavu, imaju tijelo šine u kojemu se nalazi ispunjena šupljina sa betonom, gumiranom i gumirom, gum, gumom. Zatim čelične sajle, ima ih 280, koje održavaju čvrstinu, elastičnost i trajnost bi trebala biti između 50 i 100 godina. Naravno, ako bude bilo potrebe za zamjenom, to će se puno lakše moći i odraditi konstrukcija, pa evo, sada možete vidjeti već prvu sliku u zato što smo Kristijan i ja bili tamo u ekoparku, dakle neki 7-8 metara visine, na ovoj donjoj e, trasi e, ide Unibus sa 14 mjesta, to smo mogli vidjeti, snimiti, a na gornjoj trasi će ići Unispeed, koji će voziti do 500 km na sat. Ta gornja trasa se sada radi, već je prošlo skoro dva mjeseca od kad smo mi bili tamo, a radovi napreduju i uskoro ćemo vidjeti nove slike. Ovako izgleda jedno okretište sa postavljenim solarnim elektranama, vjetroelektrane, do četiri vjetroelektrane će ići dvije solarne, na taj način, će osigurati potrebnu električnu energiju u roku 24 sata. A, međutim, projektanti će raditi takve projekte da će preko 70% viška struje moći upotrijebiti, jer ta vozila naravno neće potrošiti toliko. Evo jedno okretište još dok je bilo u fazi izgradnje. Što se tiče teretnog programa, ovdje možemo vidjeti jedan program koji jedan viljuškar za europalete. Dakle, u, povezati ovu vrstu prijevoza sa skladištem od jednog skladišta od proizvodnje do krajnjih znači skladišta veleprodaja u raznim gradovima u svijetu i to sa vrlo, vrlo povoljnom cijenom. Evo, tu isto možemo vidjeti, jedna, jedna tvornica i ova vozila mogu ići bilo gdje u svijetu. Kako će izgledati jedna stanica? Pa evo, ovo je za sada skica. Dakle, na drugom katu možemo vidjeti juni buseve sa 14 mjesta, dva sjedeća i 12 stajačih. Oni više eh, ih uspoređuju sa liftovima. Dakle, sa jedne stanice na druge ću se vozite možda pola ili jednu minutu, tako da nemate potrebe sjediti. I Unispeed koji skuplja ljude i vozi u neki drugi grad. Ako je grad udaljen neki 400-500 km, znači u neki roku sat vremena, to može prevaliti. Skyway je više konkurencija zračnom prometu, ali i modernoj željeznici danas njoj. Ovdje možemo vidjeti kao što ima izgrađeno u ekoparku, dakle Unibus ide na donjoj traci, a Unispeed na gornjoj i dalje cargo kargo promet isto tako. Ili recimo jedan manji Unispeed sa 42 mjesta, a ovaj dolje lijevo njega smo isto imali prilike slikati, snimiti izvana i iznutra. To su u stvari dva spojena sa 42 mjesta, s time da je predviđeno i za invalidska kolica. Ima i mjesto, zato imaju ulaz, tako da je to možda jedan od rijetkih prijevoznih sredstava koje, sa kojima se invalidi mogu sa lakoćom samostalno znači, ukrcati i iskrcati i e, povijesna slika prvoga junibajka u ekoparku kada je ekopark djelomično otvoren u 11. mjesecu 2016. godine. Moram napomenuti da se od 11. mjeseca do 1.7. ove godine e, oko 130 delegacija iz raznih zemalja na razini ministarstava, čak i tri predsjednika država su posjetile ekopark, a bilo bilo je još na samom samom početku izgradnje. Ovdje možemo vidjeti kako jedan Juni Speed do 500 mjesta može juriti, neće udariti srnu, divlju svinju ili kravu koja pase, neće narušiti okolinu i nema nikakvih prepreka. Rijeka, jezera do 35 metara mora može bez problema savladati. A uspor od 20 stupnjeva bez problema prolazi. Inače, gradski do 30, a teretni do 45 posto uspjena prevladavaju. Eko park rekli smo na 35 hektara se gradi. Nalazi se južno od minska ili jugoistočno da tako kažem 16 km u produžetku imaju građevinsku dozvolu za brzu prugu i još su dobili 22 km a za potrebe dakle ukupno 40 km koje će moći za raditi za testiranje i naravno za prikazivanje inače Vlada Bjelorusije je sada odobrila neograničeno zemljište i dobili su čak i jednu diplomu, zahvalno što su 300 ljudi zaposlili u Minsku i u Ekoparku, i na taj način će vlada još poticati, a plan je da se do kraja godine između 500 i 600 ljudi ukupno na, dakle, zaposli u Skyway. Mi smo dakle prvog bili na tom Eko Festu. A sljedeće godine će opet biti jedan Eko Fest. Sada nas je bilo preko 5000, a sljedeće godine su isto svi pozvani da predstavi opet novu tehnologiju tako da će to biti jedan običaj. A da bi se zaštitila kompanija i ovaj brand oni su odlučili u Kanadi, Slovačkoj, Izraelu, Indiji, Indoneziji isto napraviti takav ekopark. Kanada i Indija im je dala već slobodno i Izrael je dao zemljište, tako da uskoro će krenuti u izgradnju znači još pet ekoparka. Ova slika je snimljena u ekoparku sa prvom vožnjom u četvrtom mjesecu Unibusa, a važno je spomenuti da je gospodin Junicki u sredini, a sa njegove, odnosno sa naše desne strane, možemo vidjeti čovjeka koji je sa milijun i pol dolara prije 16 godina investirao u Skyway i tako i njegova je velika zasluga što je ovaj projekat već toliko napredovao jer Pri 39 godina su bili projekti. Testiranja su počela tek prije 16 godina, a evo od 2014. kompanija je izdala dionice, 60 milijardi za prodaju i podijelila to u 15 faza. Mi smo sada pred sami sami kraj devete faze. Ja vjerujem da ćemo sada ovih ovaj dana već i dobiti informaciju za sljedeću desetu, odnosno možda će biti povezane neke faze, jer do 15 faza se planiralo prodati svih 60 milijardi dionica. Ovdje možemo vidjeti u ekoparku, ovo se sada intenzivno gradi, dakle trasa za teretni program koja će biti uskoro završena. A ovdje su nam pokazali na trasi za Unibike i teretni program, tako da smo mogli vidjeti uživo kako on ide. Znači, ovo je zarasuti teret koji u hodu može isipati van svoj teret pjesak, šljunak, cement, sol ili nešto drugo. Ovo je na prvom katu jedne zgrade gdje se može ukrcati u Unibus, i na taj način isprobati, znači testirati. Evo ovako izgleda iznutra, dakle rekli smo dva sjedeća mjesta i 12 stajačih. A Unibike ovaj je predviđen za dvije osobe, ima isto staklo jedan od patenata, pola centimetra sa toplinskom i zvučnom izolacijom kao da je jedan metar betona. Dakle, udobna sjedala koja će biti opremljena sa posebnim masažerom najmodernije generacije koja trenutno ne postoji u svijetu i moćete raditi vježbe, dakle okretati pedalu, proizvoditi električnu energiju, smanjiti CO2, skidati kalorije, i na displeju sve to pratiti. Inače je automatizirani klima uređaj za grijanje hlađenje i to će biti zamjena za taksi vozila, a pogotovo u Aziji gdje je jako velika potreba za takvim vozilima. Oni planiraju čak i nekoliko milijuna komada godišnje proizvoditi ovakvih juni bajkova gdje se oni mogu sve postaviti, pa gdje god želite. Znači ovaj desno je u ekoparku, ovdje možemo pored rijeka staviti nacionalni parkovi, parkovi prirode, zato što ništa ne zagađuju, tako da to se sve može tamo postaviti. A ovdje možemo vidjeti isto jedan projekt koji ima Unitski, a to su specijalne luke, koje se u roku tri mjeseca mogu izgraditi i teretni brodovi mogu e, odvoziti rudu sirovine e, proizvod sa takvih područja <gled> možemo vidjeti kako junibu mogu povezati razne otoke to je isto jedan od jako dobrih znači tu već konkuriramo i pomorskom prometu što se tiče izgradnje, evo na ovoj slici možemo vidjeti da stvarno na svim dijelovima grada gdje je sve već izgrađeno mogu se postaviti stupovi dubine 9 metara, tako da osiguravaju čvrstoću i grad i gradom mogu već prometovati. Zatim imamo povezivanje otoka, dakle ako se na jednom otoku bilo to umjetni ili pravi otok izgradi jedna zgrada neboder juni se mogu isto tako povezati i jedna posebna kategorija koja može biti čak i veća od prometnog sektora a to su junitski pametni gradovi Sada znamo da je u Indiji bio jedan sajam u petom mjesecu gdje je gospodin Junitsky bio pozvan da isprezentira svoj projekt. Indija namjerava u sljedećih 20 godina izgraditi 109 pametnih gradova. A kako čujem sada i Kina se sprema za to. Južna Koreja je već napravila jednu zgradu, evo ona je prva u svijetu, tako da se ide na to da se iz zagušenih industrializiranih gradova pobjegne u prirodu a da opet živite znači u gradu znači onaj koji voli živjeti u stanu će kupiti stan na ovoj zgradi a onaj koji želi kuću okućnicu moće birati i to će junitski e, imati znači kompletne projekte za to jedan projekt je već znači za grad Abu Dhabi prodan od milijardu i pol dolara to je trenutno najskuplji projekt koji su prodali tako da ćemo uskoro to isto moći vidjeti uživo Skyway je odlučio da u 15 faza u svakoj fazi nešto napravi u sedmoj fazi su odlučili da će se predstaviti svijetu tako su 20. do 23. 9. bili u Berlinu na tom svjetskom sajmu gdje je bilo 120 izlagača i ne moramo pogađati gdje je bila najveća gužva i najveća atrakcija jer ostali konkurencija nisu ništa pokazali dakle vrlo, vrlo malo novosti nakon 15 dana su otišli kući sajem u Minsku tako da su se i tamo predstavili domaćoj javnosti pa su malo otišli na istok, u Džakartu, u Indoneziju. Kao što znamo, nedavno je otvoren ured u Indoneziji. Što se tiče projekata, među prvima je najviše bila zainteresirana Australija. Oni su već 2012. godine napravili predugovor sa troškovnikom, i jedan od takih ugovora vrijedan 57 milijardi australijskih dolara planira izgraditi oko 40.000 km Skyway dionica. Australija je poslala svoju delegaciju u Minsk za sigurnost prometa, tada još nije bio izdan certifikat ISO 9001 i sad je gospodin junitski rekao da su pri kraju sa dobivanjem dozvola u Australiji. Prva tri ciljana projekta su potpisana u Indiji, u državi Jarkhand. Tu će biti oko tri godine posla za poslića tisuću ljudi i vrijednost 926 milijuna dolara a ovi indici su se već i pohvalili u tamošnjim novinama na internetu, može se pročitati da će se tamo ovaj, raditi. E, ovo je svećani trenutak, ima i video snimljen kada su potpisali ugovor u Indiju. Nakon Indije su direktno išli u Abu Dhabi da bi potpisali tamo jedan važan projekt. Evo ministar transporta Indije u Minsku, on je tada obećao da će Indija u sljedećoj 2018. godini željeti potpisati najmanje 100 ciljanih projekata. U Abu Dhabiju su potpisali vrijedan ugor milijardu i pol dolara, to će ići brza pruga i pametni gradovi. Zatim Viktor Baburin koji je glavni pregovarač, desna ruha Junickog, on je išao u Afriku, Republika Togo, osobno ga je predsjednik pozvao. Zatim Turska, Turska gradi je jedan veliki skijaški centar, 75 milijardi eura, dakle ogromna investicija, sve to financiraju privatni turski investitori od grada do skijaških centara, ići će jedna trasa, 10 milijuna dolara vrijedan projekt, 5,3 km i povrat investiranog negdje 5,5 godina. Inače 3 milijuna dolara neto dobiti će im donositi ova pruga. Grad Mogilev, rekao sam to je jedini projekt koji je financirala vlada ili ili grad županija ali nisu privatni investitori pa ja bih vam kratko i pokazao ovaj projekt minuta i pol traje da vidite kako to izgleda u trećem najvećem gradu Belom vidjeli smo jednu simulaciju. Imamo nekoliko takvih simulacija. Krasnodar, prekrasan, onda Habarovski, to je grad na krajnjem istoku, 30 km od Kine. Tako da ima puno tih projekata koji se spremaju. Zatim kod Dalai Lame, Pošto se radi o potpuno ekološkom načinu prijevoza, Dalaj Lama je čuo za Skyway pa je pozvao gospodina Junickog i Viktora baborina u svoju rezidenciju. Pozvali su gradske vlasti jer inače grad koji je udaljen nekih 15-16 km to je ovaj Dhauladar grad do rezidencije Dalaj Lame izuzetno teško doći, nepregledne planine, a nalazi se u ovoj maloj slici, ne znam koliko se vidi, znači sjeverna Indija, južni Tibet, evo tu je njegova rezidencija, da na mobitelu se ne vidi ništa, samo ovaj zvuk, zato kažem na YouTube-u će biti snimak, pa ako neko bude htio vidjeti, evo tako da možete vidjeti tu je potpisan ugovor od 30 milijuna dolara i to je prvi projekat dakle, koji se počinje raditi a ovaj mjesec već znači proizvode se vozila juni busevi tako da i tamo se već projektira i vjerojatno već idu radovi zašto toliko u indiji pa prvo zato što je mnogo ljudna zemlja, milijardu 300 milijuna ljudi živi u Indiji. Izuzetno im je loša infrastruktura, puteva asfaltiranih ima vrlo malo. Vlakovi se voze još iz 20 godina prošloga stoljeća, brzina im je 5-6 km na sat. Iz tog razloga, znači najviše a Indija želi stvarno investirati mnogo. Oni imaju plan osim 109 e, pametnih gradova, ovdje možete vidjeti gospodina Junickog koji je dobio diplomu za svoje predstavljanje na sajmu za pametne gradove. Inače, sad sam dobio podatak da je pet kompanija bilo tamo ozbiljnih koji su dali ponudu a ja uvijek kažem od 109 neka 9 gradova dobijemo, to će pozitivno, pozitivno utjecati na naše dionice. Osim toga Indija 4,5 milijuna kilometara cesta želi izgraditi, tako da i Skyway isto tu ima jako veliki utjecaj, a sad su nedavno izjavili da ako krene prvi, krenu prvi radovi Indiji, da će potpisati sa SkyVM između 300 i 400 ciljanih projekata, pa neka nam je samo Indija, naše dionice će dobro vrijediti. Međutim ima tu i drugih dijelova svijeta. Sjeverna Amerika, Las Vegas i Los Angeles, 240 milja avionom sat sati 5 minuta, a a autom preko 4 sata se vozi tu žele sagraditi brzu cestu, a pored te brze ceste, odnosno brze pruge, će biti junitski pametni gradovi koji će, na kojim će se graditi na taj način će ovaj projekt, ako zaživi, biti naj, najskuplje, će košta trilijune dolara. Ono što možemo pratiti sada u vijestima, s nestrpljenjem očekujemo srijedu, kada će nam se javiti Sergij Sibirjakov iz Južne Amerike. Tamo su, tamo su na dogovaranju izuzetno veliki poslova u nekoliko zemalja. Znamo da su investicije spremne, dakle postoje investitori koji mogu sve isfinancirati, sada je samo pitanje da ubijede vlade ministre prometa, da to prihvate i onda će biti tamo stvarno velikih projekata. Osim toga, potrebe su velike u svijetu, Rusija, Europska unija, Australija, Bolivija, Vjetnam, EU Boliviji i u Uruguaju, su prvo krenuli. Kolumbija, Argentina, Peru, Brazil i Venezuela. Evo to su zemlje koje su gdje među prvima trebaju ovaj napraviti ugovore, potpisati ugovore. Emirati oni su već potpisali ugovor, da će u narednih šest godina imam poziv na mobitelu onoga koji ne sluša webinar. U sljedećih šest godina Emirati će investirati 5,5 milijardi dolara. Tako da je to stvarno izuzetno. Službeno još uvijek ova informacija do 1.7. je potpisano 30 ciljanih projekata. Eee sada smo čuli nešto informacija o ovom projektu kako sve to funkcionira što se tiče registracije u Skyway znamo da svako se treba prvo registrirati preko nečijeg referral linka naravno besplatna registracija u Skywayu nema članarina znamo da Skyway kompanija nije MLM kompanija dakle to je kompanija koja je građanska kompanija koja izgrađuje gradove infrastrukturu vozila a mi kao Skyway Capital sudjelujemo kao brokerska kuća sa načinom crown investing, dakle malim investitorima i sudjelujemo samo sa 15% ukupnog kapitala i vrijednosti ove kompanije. Međutim, tih 60 milijardi dionica što su oni izdali u holdingu, su podijelili u 15 faza i u svakoj fazi su davali određeni diskont i mi sad u devetoj fazi imamo još uvijek jako, jako dobar diskont jer za 1 dolar dobijamo između 100 i 225 dionica a u zadnjoj 15. fazi koja će najvjerojatnije biti gotova do kraja ove godine će biti 1 naprema 20. Nakon toga krenut će se sa unutarnjom razmjenom dionica, dakle oni koji žele prodati dio svojih dionica, to će moći učiniti. Vjerojatno će cijena već biti tada desetak centi u startu, tako da ako danas kupite za jedan cent, već ćete moći prodati, zaraditi, ako želite to napraviti. Naravno, veliki investitori to nikada ne rade, to samo rade mali investitori kojima se žuri, jer im hitno treba novaca, ne znam, novi polovni auto ili je otišao frižider, ali to nažalost tako ide, ali svako će moći prodati dionice koliko želi. Veliki investitori će kupiti te dionice i prodat će ih jednog dana na vanjskoj burzi, startamo na vanjskoj burzi sa jednim dolarom, vanjska burza bi trebala isto biti sljedeće godine po planu, bez obzira da li izašli na vanjsku burzu ili ne, kompanija će davati dividendu. Dakle, svako ko ima dionicu će dobivati godišnje dividende, 20% od čiste dobiti će se isplaćivati u obliku dividendi jednokratno, negdje u petom mjesecu. <skull> e, kolika će cijena biti na vanjskoj burzi startna, znači 1 dolar, da li će biti 5, 10, 100 dolara, 300, sva što se sva što ljudi pričaju, kompanija nikada neće službeno objaviti i reći mi ćemo biti ne znam, na burzi za 3 godine na 20 ili 50 dolara, dakle mi tu možemo nagađati. Ono što je bitno, je da što više ciljanih projekata profunkcioniraju, da se prodaju i naravno tada će cijena dionica i kompanija, vrijednost kompanija biti sve veća i veća. Ja smatram ovo jednom dugoročnom investicijom, ali svako će odlučiti kada će prodati svoje dionice. Evo dakle da se vratimo na registraciju. Dakle, uđete u svoj back office, kliknete for partners na referral link i ovdje imate šest linkova, možete ih kopirati ili samo kliknete tu desno na copy, imate referral link koji šaljete novoj osobi ili idete na logout i krenete sa tim referral linkom napraviti registraciju. Dakle, referral link služi za preporuku upisivanje novog člana. Gore mora pisati vaše ime i prezime i onda upisujete telefonski broj. Dakle, kad upišete pozivni broj zemlje, na primjer 385 za Hrvatsku ili 386 za Sloveniju, 381 za Srbiju itd., Odmah vam se otvori zastavica i upisujete broj. Nemojte napraviti grešku, pa nakon 385 staviti 098, jer to onda neće važiti, nećete moći verificirati svoj telefon. Dakle, pozivni broj države i onda ide mobitel, ali bez onog početnog 0. Vaša e-mail adresa, ime, prezime, kreirate jedan password, kad upišete jedan, otvorit će vam se još jednom da potvrdite, ostavite sve ove kvačice uključene i stisnite sign up i vi ste se registrirali. Moja molba je samo da ovo, ovaj obrazac ispunite u roku od 5 minuta. Iskreno je dovoljno minutu ili minutu i pol, ali nemojte odužiti na pola sata, jer onda neće biti vaš sponsor, najvjerojatnije će biti Skyway i onda su to problemi, mora se slati u support da se to ispravi. Dakle, Ovako, dakle, telefon, e-mail, ime, prezime i tako dalje. Dakle, svako zna registrirati osobu, jer to stvarno traje jednu ili dvije minute. Upute za kompletno korištenje back-office se spremaju, bit će gotove, onda ćemo ih objaviti. Nakon toga, kada smo se registrirali, na new.skyway.capital možemo se logirati sa vašom e-mail adresom, i sa lozinkom koju ste stavili. Ako ste zaboravili lozinku, stignite forget, zaboravljena lozinka, upišite svoj mail adresu i sistem će vam poslati link gdje možete upisati jednu novu lozinku, potvrdite i opet možete krenuti na logiranje. Kada se registrirate u Skyway, možete sve pregledati, možete pogledati ugovore na ruskom i na engleskom su, možete uvijete korištenje i možete vidjeti pakete. Još trenutno ovi paketi stoje u back office -u. Ova dva paketa su promocijska. Tu možemo vidjeti za 300 dolara mjesečno dobijete do 87.000 dionica. Točnije dobijete 66.000 ako plaćate dva mjeseca, ako platite odjednom dobijete 87.000 i jedan grm borovnice će se zasaditi u vaše ime i ploča sa nadpisom vašeg imena će biti postavljena na tom grmu borovnice. Isto to u ekoparku jel? u Marini Gorka. Isto to ćete dobiti ako platite 2 put 500 dolara, dobijete 125.000 dionica, i tu ne morate odjednom, možete i na dvije rate, dobijete jednu vočku, drvo, kruška, jabuka, višnja, šljiva ili nešto drugo sa vašim natpisom. Evo to izgleda ovako. Mi smo ih vidjeli, Kristijan i ja, to su hektari, već jako puno investitora ima koji su kupovali takve pakete ili su kupili pakete veće od 5000 dolara. Dakle, ako jednokratno uzmete 5000 dolara paket, imate diskon 165, to znači za 1 dolar dobijete 165 dionica, dobijete 825 tisuća dionica. Za jednokratnih 10 tisuća dolara dobijete 1.800.000 dionica, jednokratni 25 tisuća milijuna i za jednokratnih 50.000 dolara gdje je diskon 200 imate 10 milijuna dionica i dobijete jedno ekskluzivno drvo. Inotrans paketi dosta su popularni kod nas, ja ih nazivam splitski paket jer tamo ljudi najviše su prepoznali. Za jednokratnih 1000 dolara dobija se 115.000 dionica, ako drugi puta kupite u roku 30 dana, a u ovoj fazi, dobijete 150 tisuća, a treći, četvrti, peti, šesti, deseti put dobijate 200 tisuća dionica. Dakle, ovo je isplativo ako želite kupiti 2, 3 ili više puta takav paket. Ako imate malu djecu koja nisu punoljetna, odnosno do 17.99 godina, možemo kupiti na 65 dolara mjesečno sa diskonstom 110 plus bonus, dobijate 84.350 dionica. Ovo je na rate na 9 mjeseci. Studentski paket 150 dolara mjesečno na 9 mjeseci i dobija se 210.250 dionica. Vi ste vlasnik dionica, dok maloljetna osoba ne postane punoljetna. U tom trenutku kad postane punoljetna šalje se dopis i otvara se njemu novi račun i sve se prebacuje na njega. A do tada vi ako želite možete čak i prodati dionice. Imamo pakete na mjesečnoj razini od 500 dolara mjesečno, 800 tisuća dionica na 10 mjeseci ide rata, Zatim 1000 dolara mjesečno na 10 mjeseci 1 700.000 dionica. 2500 dolara mjesečno dobijate 4.5 milijuna i 5000 dolara mjesečno 9,5 milijuna. Zatim imamo najpopularnije pakete mjesečno 25 dolara dobijate 25.000 dionica. Ovaj paket je napravljen tako da kad ga uplaćujete prva rata je dvostruka, znači 50 dolara, zato je instalment mjesečne rate na 9 mjeseci. Znači prvi 50 i 8 mjeseci po 25. Senior Plus paket nosi 42.000 dionica, 50 dolara mjesečno, ali samo 7 mjeseci. Znači isto 100 dolara prvi mjesec i 6 mjeseci još po 50 dolara. Steady plus 100 dolara mjesečno 135 tisuća dionica. Ako vam drvo nije važno ili ako želite jedan inotrans, onda bi vam radije preporučio ovaj, jer tu dobijete za uloženu novac najviše dionica. Business plus ili osječki paket, Osjećani se najčešće odlučuju za ovaj paket. 270.000 dionica na 8 mjeseci po 200 dolara. Imamo iste takve pakete gdje ne moramo prvi mjesec dvostruko, ali za bonus trebamo upisati dvije osobe nakon kupovine naše prve rate. I na taj način ćemo dobiti isto 25 tisuća dionica. Dakle 10 mjeseci po 25 dolara. 8 mjeseci po 50, zatim imamo dvije rate na 300 dolara, 10 mjeseci na 100 dolara i 9 mjeseci na 200 dolara. To sve imamo u back office-u, tako da se možemo na miru pogledati. Za one koji su zaradili bonus na osnovu preporuke, mogu kupiti specijalne pakete sa malo većim diskontom, Znači jednokratno 250 dolara dobije 27500 dionica, jednokratno 400 dolara 46800, jednokratno 1000 dolara je 150000 i jednokratno 1800 dolara 279000 dionica. Za one koje žele kupiti manje pakete imamo jednu tabelu gdje već za 15 dolara dobijamo 375 dionica, za 30 dolara 900 i tako 60, 130, skroz do 150 tisuća dolara gdje bi dobili 33 milijuna dionica. Ovdje je diskont najmanji, vidite za 15 dolara je 25, 30, tako dalje, pa tu negdje od 1000 dolara se isplati kupovati iz tablice, međutim, za sve vas koji imate na share računu kad budete trošili zadnji dan kupovali dionice iz tablice da potrošite share bonus moći ćete kupiti odavde e, za one koji ne znaju šta je to share bonus svaki onaj koji postane lider u Skywayu e, može dobiva 15% još plus bonusa kojemu se skuplja i na kraju faze onda može kupiti iz ove tablice još neke pakete dionica. Za svaki paket dionica koji otplatite, da li jedna rata bila ili više, dobijete jedan certifikat od Skyway Capitala. Nakon toga, kada se novac prebaci u holding, Onda vam ovako prekrižu sa prekriže certifikat sa crvenim da je transfer transfered. I poslije toga si možete naručiti original certifikat od Euroazan Rail Skyway System Holding Limited, gdje vam je za potpisom junitskog točno znači to je pravi certifikat o dionicama gdje piše da je izdano 60 milijardi i sa nominalnom vrijednošću jednog dolara. Dakle, cijena dionica jeste 1 dolar, ali tržišna to još nije, ali će uskoro to biti, čim se to postigne, oni idu van na borzu. Osim toga, možete dobiti i izvod iz registra, da je novac prebačen u holding sa svim vašim podacima, brojevima, dionica i serijskim brojevima certifikata. Na www.isin.org možete provjeriti vjerodostojnost ove kompanije. Dakle, ona se već nalazi, pripremljena je za Tokijsku i Londonsku burzu. Malo za razmišljanje, da smo 2010. godine kupili Bitcoina za 10.000 dolara, danas bi imali 425 milijuna. Da smo samo 100 dolara uložili, imali bi 4.2 milijuna. Da smo kupili Apple dionice za 100 dolara prije 27 godina, danas bi imali 460 tisuća. Za 10.000 dolara, danas bi imali 46 milijuna. Recimo jedan primjer, ako u 2020. godini cijena Skyway dionica postigne cijenu burzovnu od 15 dolara. Tada će već sigurno biti 300-400 prodani ciljani projekata, pa je sasvim realno da ta cijena bude i ostvarena. Ako danas uzmemo paket na 10 rata po 100 dolara mjesečno, imat ćemo 135.000 dionica. Ako to pomnožimo 2020. godine i ne prodamo na unutarnjoj burzi ili na vanjskoj odmah, sačuvamo dionice, imat ćemo vrijednost 2 milijuna 25 tisuća dolara. Neka dividenda bude samo 1% od toga, to je 20.250 dolara godišnje ili 1.687 dolara mjesečno. Dakle, hoću reći sa jednim steady paketom od 1.000 dolara, kojega možemo otplatiti na 10 mjeseci, možemo sebi osigurati jednu pristojnu mirovinu ili dodatak na mirovinu. Nismo kupili bitcoine, nismo Alibabu, nismo Facebook, nismo Apple, one su sve preko 150 dolara dionice, a davali su se ispod centi. Zašto? Možda nismo znali, možda nismo vjerovali, Nismo vjerovali prijatelju koji nam je to ponudio ili nismo čitali na internetu. Sad imamo šansu za Skyway dionice, pa evo, tko koliko može neka si slobodno odabere. Naravno, nikada nemojte nikoga nagovarati. Svaki paket pa je onaj najmanje od 250 dolara. Isto je, ja cijenim svaku osobu, jednako ću mu pomoći i sa onim koji je investirao, ne znam, 50 tisuća. Imamo jedan Skyway Capital Partner program koji generira određenu dobit za onoga koji će nekome preporučiti. Vrlo je jednostavan marketing plan, ja radim već preko 25 godina marketing. Uh, jedan od najjednostavnijih i jedan od najboljih, ako ne najbolji. Zašto? Uh, prvi nivo je partner, drugi konzultant, treći lider, četvrti master, peti ekspert i šesti top ekspert. Uh, ono što je bitno, kada uključite jednu osobu i ona kupi paket, vi ćete dobiti proviziju. U drugim sistemima se rade tjedni ili mjesečni obračuni. U ovom slučaju ćete za 5 minuta imati novac na računu. Sad će neko reći od vas za jednu minutu. Dobro, od jedne do 5 minuta. Ako uključite direktnog suradnika, vi ste partner, već čim ste ušli u posao i prihvatili uvjete marketinga, dobijete ćete 15% provizije. Znači partner prvoga kojega ste uključili investira 100 dolara, vi ćete dobiti 15. Ako vaši suradnici uključe nekoga, dobijate 4%, na treću liniju 2 i na četvrtu liniju 1%. Na sve četiri dubine u startu odmah dobijate proviziju ukoliko dođe do kupovine. Sljedeći nivo je konzultant, ako ste investirali 100 dolara i učlanili ste dvije osobe sa 100 dolara, vi ste konzultant, imate 15% na prvu liniju, 5% na drugu, 3% na treću, 2% na četvrtu i 1% na petu liniju. Ako želite postati lider, trebate imati investiciju od 200 dolara, 3 direktne osobe sa 200 i ukupna vaša investicija sa prvim linijama treba premašiti 2000 dolara. Tada dobivate 15% na prvu liniju, 7% na drugu, 5% na treću, 3% na četvrtu, 2% na petu i 1% na šestu dubinu. Osim bonusa, na share bonusu će vam se početi još dodavati 15%. Znači, ako ste ovaj dan zaradili 100 dolara, još će vam 15 dolara sjesti na share account gdje ćete moći kupiti dionice, pakete iz tablice. Možete vi odmah potrošiti u tablici, ali mi uvijek čekamo zadnji dan do prelaska u sljedeću fazu, jer se tada mijenja diskont i tada možemo dobiti najviše, jer možemo kupiti najveći paket. Da postanete master, trebamo imati investiciju 1000 dolara i tri direktne osobe koje su postigle nivo lidera. Vaša prva linija i vaša vlastita investicija treba biti minimum 5000 dolara i tada dobivate 15% na prvu liniju, 7% na drugu, 5%, 4%, 3%, 1% do šeste dubine, a od sedme do 9 dubine 0,5% dobivate bonus i share račun vam se plaća na 30%. Dakle, ako ste ovaj mjesec zaradili 1000 dolara, dobit ćete još 300 dolara na share račun. Ekspert. Za eksperta vam treba 3 mastera. Dva, mogu biti, dva moraju biti direktna, a treći ne mora. Treći može biti iz treće linije, iz neke dubine. Vlastita investicija 5000 dolara i ukupna investicija prve linije i vaše 10.000 dolara. Dobivate 16% na prvu liniju, 7% na drugu, 5% na treću, 4%, 3% i 1% i onda 0,5%, 0,5%, 0,5%, do 9%, a od 10. do 20. dubine dobivate 0,3%. Eksperti imaju dodatni bonus na share račun od 40% i top ekspert. Imamo 11 top eksperta trenutno u svijetu. Top eksperti imaju tri linije direktne ekspert, jedna može biti iz dubine. Vlastita investicija 10.000 dolara i 30.000 dolara prva linija i vlastita. Top eksperti dobivaju 17% direktno, pa onda 7, 5, 4, 3, 1, od 7 do 9.05, a od 10 do 20. dubine 03 i od 21 do 24. dubine 01%. Osim toga dobiva 50% na share račun i to bonus 1% svjetskog prometa ovih 11 eksperata dijela. To bude još oko 15 .000 do 20.000 dolara mjesečno za svakoga eksperta. Imamo jedan specijalan bonus za svakoga. Ako imate 5 prodanih paketa u prvoj liniji, dobivate osim vaši 15% već kao partner, još 1%, znači 16. Ako postignete 10 prodaja, dobijate 17, i ako postignete 20 ili više prodaja, dobivate 18% na sve direktne linije. Osim toga, isplatit će vam se dodatni bonus unatrag kao da ste od samog starta imali 18%. Tako da je firma stvarno fair, korektna, nemate mjesečne članarine, nemate obavezu uključivanja ljudi, sami određujete koliko, već sa 250 dolara, odnosno 25 dolara mjesečno, vi možete startati i biti punopravni član ove kompanije. Ako želite graditi organizaciju, uključiti neke vaše prijatelje, ponuditi njima u mogućnost da ne kažu a što meni nisi rekao, to možete raditi. Ako ne želite, to je vaša stvar, tako da nema nikakvih opterećenja. Ovdje imamo još neke primjere, to sada nije, nije bitno. Evo, što se tiče ovoga projekta, smatram da je jedan izuzetan projekt, stvarani projekt, u to smo se uvjerili, već i oni koji su bili u Berlinu, a i mi koji smo bili u Minsku, pa u Ekoparku, a vjerujem da ćemo uskoro ići na neka gradilišta, jer širom Europe se otvaraju novi ciljani projekti, koji će kada budu isprojektirani biti i objavljeni u javnosti. Kompanija trenutno zapošljava visoko obrazovane stručnjake, inženjere, projektante, jer samo u Minsku će se projektirati za čitav svijet. U Slovačkoj se gradi tvornica, od 150 milijuna dolara vrijednosti za serijsku proizvodnju. U Minsku je malo serijska proizvodnja i tamo zasada rade za ove prve projekte. Još samo jedna informacija na kraju. Četvrto. kao što smo i objavili u našoj Facebook grupi će brisati dvostruke račune. Ja mislim da kod nas nitko nema dva aktivna računa, ali za svaki slučaj ako imate, otplatite si te pakete, tako da ih ne izgubite, a na kraju oni će vratiti novce nazad. Dakle, svaka osoba na svoje ime smije imati samo jedan račun. Ako želite više računa, uvijek imate brata, sestru, mamu, tatu, baku, djete, jel? Tako da nije, nije ovaj to problem. E, najviše, e, da još jedna informacija, na svom računu možete si od sada otvoriti i pravni račun. Ako imate kompaniju, e, firmu, DOO, obrt i želite na nju investirati, to se isto može napraviti. Najviše e, sada... Očekujemo e, novih informacija od Latinske Amerike, tako da vjerujem da ćemo u sredu imati nove informacije, to ćemo isto objaviti na mail i e, ostaviti o, dati informaciju u Facebook grupu. Četvrtak u 19 sati u Osijeku imamo e, još jedan seminar, a nakon toga ćemo 5. i 6. ići u Ljubljanu i Zagreb i kasnije onda i za Novi Sad, Beograd vidjet ćemo Bosnu, Split, tako da ćemo se uskoro opet i vidjeti. Malo odužujem ove webinare, ali ima puno informacija, tako da nadam se da vam je koristilo ovog večeras. Želim vam svima puno uspjeha i dalje ugodnu večer. I čujemo se i vidimo se na nekom od seminara i na sljedećem webinaru. Hvala lijepo što ste me poslušali i doviđenja.